nemili događaj nas je okupio, ujedinio. Prvenstveno smo ovdje iskazati podršku kolekciji koja je bila žrtva ovog nemilog događaja. Ujedno koristimo priliku ukazati na naš nezavidan, nezahvalan položaj koji, evo, sa svih strana, osim što moramo skrbiti o silnim pacijentima, manjak je liječnika i sve moramo znači trpiti, i osim verbalnih, evo sad su počeli i tjelesni napadi na nas, što je nedopustivo, neprihvatljivo, živimo u 21. stoljeću. Mislim, jednostavno moramo poraditi na tomu da postanemo službene osobe i zaštićene zakonom, i onda ćemo vidjeti šta dalje učiniti, ili je sindikat da sve... Dakle, kaže će da imate još slične situacije, da nije ovo... Znalo se događati da... Kako to izgleda, kako rješavati te probleme? Pa ništa, dođe pacijent i onda se na hodniku zna uzgalamiti, nema strpljenja, ne može čekati 5-10 minuta, mislim... Naravno, znate da je u medicini pravilo trijaže, znači, ako pacijent je i naručen, on se mora strpiti, među vremenu ako dođe pacijent 2-3 koji su hitan slučaj, onda vi možete biti naručeni u 8 sati, a mi vas možda tek primiti u 9.30. Jer postoji trijaža, radimo po hitnosti. Nastojimo na sve načine izaći u susret pacijentima na sve moguće načine. Ne znam, ovo je možda akcidentalni slučaj za sad tjelesnog napada, ali podršku iskazujemo. Danas je organiziran kratki prosvjed od strane naše ustanove, znači, a s ciljem da se javnost i znači, nadležne institucije upoznaju sa sve češćim nasiljem koji su izloženi zdravstveni djelatnici, znači u zdravstvenim ustanovama. U prvom redu tu se radi o službi hitne medicinske pomoći, a zatim i ostali službama, vidjelo se da se to desilo u ginekološkoj službi, gdje su u tom trenutku bile samo dvije zaposlenice, to je doktorica i njezina medicinska sestra. Nadamo se da će ovi prosvjedi uroditi plod. U prvom redu tu mislimo na izmjenu dosadašnjeg zakona, gdje se napad na zdravstvenu osobu dosta nije tretirao kao službenu osobu, kao napad na službenu osobu, s tim da su se izglednici provlačili po sudovima sa lakšim kaznama, to su uopće bile novčane kazne od nekih 600 maraka. U prvom redu nadamo se da će se od sada to promijeniti. Ono što još želimo je povećati sigurnost na poslu, naročito u prostorijama hitne medicinske pomoći, gdje u noćnim satima obično dolaze alkoholizirane osobe pod utjecajem narkotika. Tu mislim na uvođenje novih tehnički pomagala tipa sigurnosne kamere, eventualno ukoliko za to bude mogućnosti uvođenje barem jednog zaštitara u tom periodu. Za izmjenu zakona već federalni sindikat doktora medicine i stomatologije u pripremi je nacrta koji će uputiti prema federalnom parlamentu i nadamo se da će sljedeće godine to biti i usvojeno na federalnom parlamentu. Što se tiče ovih mjera koje se odnose na naše domove zdravlja, tu u prvom redu tipa sigurnosne kamere ili zaštari, to ćemo uputiti prema nadležnom ministarstvu, odnosno nadležnom zavodu za zdravstveno osiguranje. Kako reagirate na pritužbe pacijenata i koje su vaše ovlasti da poduzmete nešto po tom pitanju prema vašim radnicima? Što se tiče pacijenata, pacijenti imaju svoje prava, a također pacijenti imaju obveze, moraju biti svjesni da imaju obveze koje proizilaze iz tih prava. Te pritužbe moraju biti upućene pismenim putem, znači u upravu nadležnog doma zdravlja. I u svakoj toj pismenoj pritužbi će se dodatno raspravljati. A ovako ulične priče, rekla, kazala, kafarske priče, mislim da to nema smisla komentirati. Što kažete na zdravstveno vijeće grada Širokog Brijega, na primjer, koje se nedavno raspalo radi toga što doslovno nije imalo nikakvog utjecaja na vaš rad ni na te pritužbe koje su njima bile dostavljene? Iskreno nisam bio upoznat sa radom zdravstvenog vijeća, nisam bio upoznat sa načinom njegovog formiranja, tako da o tome ne mogu ništa dodatno komentirati. Ono što moram istaknuti, da smo izloženi velikom nedostatku broja liječnika, te da je golem, naročito naša županija,
te da je golem pritisak na preostale liječnike. Razloga ima mnogo. Prvo, znači, okolne institucije i zemlje vani su mnogo atraktivnije od našeg doma zdravlja. Drugo, to što mi te krećemo u pregovor za novi kolektivni ugovor. Znači, jedina smo trenutno županija koji nema kolektivni ugovor liječnika. Znači, i zbog toga nismo liječnicima trenutno atraktivniji jer imamo trenutno najmanje plaće u federaciji. Trenutno premijer i nova buduća vlada izrazili su spremnost izići na susret kako bi se ta situacija značajno popravila.